Projekt Budi svjestan svojih snaga i aktiviraj se financijski podržava grad Bihać, kojem su u udruženju LAN zahvalni što ga mogu realizirati, ali i za druge aktivnosti te sistemsko razumijevanje rada nevladinih organizacija. Projekt je namijenjen mladima uzrasta od 15 do 18 godina i vrlo je inkluzivan jer uključuje sve društvene grupe mladih. Ovim su svima željeli dati mogućnost da kroz projekt nešto nauče, ali i da u LAN-u nešto nauče od mladih kako bi postali partneri i zajedno radili. Mladi žele mnogo toga, u prvom redu žele da se njihov glas čuje i da se razumije. Žele da shvatimo da oni nisu mi, da oni cijene i poštuju starije i poštuju i nasljeđe tih generacija, ali oni imaju jedan drugčiji svijet. I to je svijet u kojem svi mi moramo znati živjeti jedni s drugim. Ovo je svijet u kojem mladi žele znati kako živjeti zajedno, znati biti tolerantni, uključivi i žele zapravo da oni koji odlučuju o mladima ne odlučuju nikada bez njih, dodala je Bujanović. Mladi su članovima udruženja LAN kazali kako nakon nastave nemaju gdje korisno provoditi svoje slobodno vrijeme. Čak su nam i folklor uklonili i smatram da bi to trebalo kao mi, učenici i generalno država, da vratimo, pogotovo našu tradiciju, na primjer, neke sad sramota obući dimije ili našu tradicionalnu odjeću, a ne znam zašto, jer, na primjer, ja prevolim folklor, ali nemamo gdje ni odvijeti, ni ništa. Kako provodiš slobodno vrijeme nakon nastave? Pa generalno odem neki kafić ili odem u biblioteku čitati knjige. Alma Remić, članica je udruženja LAN i na prvoj sesiji Aktivni građanin učesnike te radionice je upoznala s pojmom aktivizma, šta se od mladih očekuje, kako se aktivirati i zbog čega su mladi sve više neaktivni. Svaki naš projekat se bazira na onom što mladi žele, šta bi oni htjeli, kako bi oni htjeli poboljšati svoj život u zajednici u kojoj oni budu i na osnovu toga mi radimo projektne prijedloge. Međutim, oni se na kraju na tim radionicama rijetko se odazivaju i sve. Postoji interes, ali koji je glavni razlog tog neaktivizma, ne mogu na to da odgovorim. U udruženju LAN se spremaju aplicirati na veliki Reload 3 projekt za koji pripremaju projektnu dokumentaciju, za što je najvažnije imati dobre ideje. Da mladima ne bi nametali te ideje ili aktivnosti koje ne žele, htjeli su od njih čuti šta bi to oni željeli u narednom projektu, a bilo bi korisno i njima i zajednici.